a onaj naš klasični standardni poetski kutak Tanje Vu ide na kraju emisije, tako da vas nećemo ni za to zakinuti. Dakle, prije nego pogledamo poetski kutak Tanje Vu, Prema svjetlu, kao inače, a sada je na redu Prema svjetlu. Nikada se nećemo sresti, ti i ja, u sumrak neke zimske priče, gdje prekrili smo svoja krila da ne vide nas i ne sjete nas se. Tu smo samo pahulje snijega trošno popadale po pločniku. Nikada se nećemo sresti, ti i ja, u ovom blijedom, topljivom vremenu. Misli su ti pune meda, usne dogorjele od želja, noći vrele, rastrošne i sjetne, klizati niz prste, niz kazaljke što podsjećaju. Nikada se nećemo sresti, ti i ja, znajući da je sve šarada za pokoj prazan pljesak. Zašto tražiti magnolije na mjestu gdje je samo trava? Nikada se nećemo sresti, ti i ja, a to bit će najveći dokaz onoga vječnog da u nama.